Razveselila nas je informacija kako su dva albuma u nakladi Laudata dobila nominacije za ovogodišnji Porin u kategoriji za najbolji album popularne duhovne glazbe, a čija će se dodjela održati 27. ožujka u Rijeci. Album The Swinging with Messengers Live glazbenog producenta Saše Miočića i Arena Zagreb Live Progledaj srcem su dobili nominacije Porina u kategoriji za najbolji album duhovne glazbe. Jako nas je to razveselilo, lijepo je dobiti priznanje struke. Madre Angelika, utemeljiteljica EWTN televizije i osoba koja je u našem djelovanju veliki uzor, često puta je znala reći: ako smo danas dotaknuli samo jednu dušu čovjeka, našu misiju smo ispunili. Glazba dotiče ljudsku dušu i to je naša nakana. Ali prije svega duhovnom glazbom želimo zahvaljivati Gospodinu, želimo ga slaviti, želimo častiti blaženu Djevicu Mariju. I ja bih rekla da dotičući na taj način ljudske duše i slaveći Gospodina, da je to naš najveći uspjeh. Album The Messengersa snimljen je uživo na koncertu u kazalištu Komedija u prosincu 2017. godine, na kojem je sastav slavio 15 godina rada i postojanja. Uz njih je dodan i naknadno snimljen aranžman Tomislava Mihaljevića, Hosana and Kumbaya Midli, a s kojim su se zlatni vratili s međunarodnog natjecanja zborova u Veroni u proljeće 2018. Drugi nagrađeni album donosi ozračje s najvećeg duhovnog glazbenog spektakla u Hrvatskoj, održanog u organizaciji Laudata u prepunoj Zagrebačkoj areni. Sadrži 18 pjesama, meditaciju velečasnog Borisa Jozića te molitvu za domovinu fra Joze Grbeša. Glazbenu produkciju i uredništvo potpisuju Goran Kovačić, Zoran Švigir i Luka Kotlar. Valja napomenuti kako se Laudato već gotovo 18 godina bavi nakladom albuma duhovne glazbe, a do sada se izdalo njih 75. Imali smo do sada i nekoliko nominacija, a i dva albuma su u nakladi Laudata osvojila Porina u kategoriji za najbolji album duhovne glazbe. 2015. godine to je bio album Adventske pjesme u Dušašću Matije Antolića i 2017. Božićne pjesme koje su potpisali Čedo Antolić i Zbor Hrid. Svima nama zapravo želim što više glazbe koja dotiče ljudsku dušu, koja slavi Gospodina, koja pronosi istinu, ljepotu i dobrotu. I želim nam svima da milosni zagovor Gospodina spusti se na sve nas slušajući, evo sad moramo reći ovdje posebno, ova dva albuma. Laudato televizija već priprema novi 6. po redu koncert Progledaj srcem, a karte su već u prodaji. Za ovaj događaj pokrenuta je i posebna mrežna stranica www.progledajsrcem.laudato.hr, na kojima se mogu doznati sve informacije vezane za koncert. Progledaj srcem je događaj koji je organiziran od Laudata za Laudato televiziju i ovim putem, dragi gledatelji i naši prijatelji, sve vas želim pozvati i ove godine 10.10. u Arenu u 20 sati, gdje će 18.000 ljudi zdušno slaviti Gospodina i zahvaljivati mu za sva divna djela koja je učinio u našim životima. Dođite, budimo zajedno.